Dragi ljubitelji svega jezičnog, dobrodošli natrag u prvi hrvatski podcast o jeziku. Za danas nismo snimili novu epizodu, no snimamo ih za nadolazeće tjedne, a danas sam htio skrenuti pozornost na jednu od ranijih epizoda, broj 48, u kojoj je gostovala frontmenica benda Elemental, Mirela Priselac-Remy. S Mirelom sam razgovarao o njenoj profesionalnoj karijeri i oslanjeni na jezik, naravno. Remy je, tvrdi u našem jednosatnom razgovoru, uvijek znala da će ju život odvesti u nekom jezičnom smjeru, pa ju je tako karijera profesorice jezika dovela u glazbu. Ona je već više od 20 godina u glazbi, a odnedavno i u poeziji, i zahvalna je književnosti koja joj je, kako tvrdi, razbuktala maštu i postavila temelje za kreativno stvaranje slika i tekstova. Inače nagrađivana pjevačica i autorica zbirke poezije Masarikova tvrdi da nam je pisana riječ ono što nudi smiraj. On je smiraj koji je potreban da bismo isključili buku, jer kreacija dolazi iz tišine, a ne iz buke. Pojasnit će nam kako, gdje i pod kojim uvjetima ona stvara, te kako koristi jezik kako bi potaknula promjene i funkcionirala je opće to tako. Tako da bacite uho na lekcije koje nam donosi Remy, a ako vam se epizoda svidi, potražite i starije epizode koje su snimane tamo davne, već sad 2020. godine, osobito ako ste se tek priključili našoj jezičnoj zajednici. Ako ste ovdje zbog gosta, to je super i hvala vam, ali imamo i odličnih samostalnih epizoda u kojima Anja, Ines i ja obrađujemo jezične teme poput etimologije, određenih riječi, slogana, frazema, bajki i puno toga već sada u 155 epizoda. Pretplatite se ako još niste na bilo kojoj platformi za podcast, zaista smo svugdje, Google Podcast, Apple Podcast, Spotify, Podbean i sve druge platforme možete pronaći na našoj oficijalnoj mrežnoj stranici, a to je www.linktr.ee/bliski susreti, dakle Linktree. Osim toga i rado bismo kad biste podržali naš rad donacijom za kavicu putem portala buymeacoffee.com/bsjv, a mi ćemo ta sredstva koje nam donirate proslijediti udruzi Are You Serious, koja brine o migrantima i pruža podršku izbjeglicama u Hrvatskoj. To je to za uvod, vole vas Anja, Ines i Gaj, a sad idemo čuti što nam je prije 2 godine rekla Mirela Priselac-Remy. Bliski susreti jezične vrste. Mirela Priselac-Remy, što je za tebe jezik? Pa ja sam zapravo od najranijih dana znala da će moj afinitet ležati negdje zapravo u tom jezikoslovlju. Ja to onda još nisam znala ni verbalizirati, ali sam, kad bi me pitali kao čime ćeš se ti baviti, što ćeš biti u životu, ja sam uvijek govorila profesorica. Zapravo se nekako i profiliralo tijekom godina da sam se odlučila zapravo da budem profesorica jezika. Zbog toga što me književnost je nešto recimo što me uvijek fasciniralo. Ja sam bila jedna od onih klinki koje su vječito posuđivale knjige iz knjižnice i zapravo suprotno ovoj nekoj možda i imidžu i percepciji koju ljudi imaju u mene u mom nekom javnom djelovanju, ja sam zapravo dosta tiha osoba koja u principu najviše u životu voli sjesti čitati knjigu ili na neki drugi način provoditi u tišini i sama sa sobom razmišljati ili o poeziji ili o nekim stvarima o kojima ću pisati, tako da je jezik zapravo nešto što mene oduvijek opsjeda, što nisam zapravo ni znala u tim nekim mojim malim sitnim godinama da će mi kasnije postati nekim životnim pozivom. Tako da jezik je za mene neodvojiv od moje najveće strasti koja je muzika. Mm-hmm. Zbog toga što istovremeno i skladam i pišem i na neki način uparujem taj jezik s ritmom, uparujem taj jezik s melodijom i zapravo trudim se na neki način stvoriti bolji svijet, prvenstveno sebi u glavi, a onda i u okolini ljudi s kojima obitavam, s kojima boravim. Mm-hmm. Mogu se povezati s time, pogotovo kad si rekla sad ovo za književnost, i totalno se sjećam i kao klinac kad si pa prvi put čitaš neke bajke ili knjige. Što misliš zašto je to tako privlačnost jaka bila jeziku, pogotovo u obliku književnosti?
Pa ja mislim prvenstveno da, dobro, ok, treba za ljubav prema književnosti, ljubav prema pisanju riječi, zapravo treba biti i dobra okolina. Trebaš imati sreću da odrasteš u obitelji u kojoj se recimo njeguje to čitanje. Ja sam po tom pitanju možda nekakva crna ovca, zbog toga što su moji roditelji ja sam zapravo iz jedne radničke obitelji u kojoj nije bilo previše vremena za čitanje, ali ono što su mi usadili je ta rečenica koliko znaš toliko vrijediš. I to je neka zapravo deviza koja je meni konstantno bila ponavljana tijekom djetinjstva i ja sam zapravo shvaćala da to znanje, to jest tu vrijednost, mogu dobiti ako čitam knjige. Osim što sam dakle na neki način smatrala da dobivam svoju neku, da stječem neku svoju vrijednost, te knjige su mi otvorile i zapravo nevjerojatnu mogućnost imaginacije. Ono što možda danas djeca nemaju toliko priliku razviti je upravo ta sposobnost imaginacije koja nastaje praktički alkemičarski iz ničega. Znači, nemaš neku konkretnu sliku na kojoj onda gradiš neke svoje svjetove u glavi, nego čitaš slova koje onda spajaš u neke kognitivne cjeline i onda iz tih kognitivnih cjelina zapravo stvaraš neke slike, svjetove i sve ostalo što možeš stvoriti sam u glavi. Meni se čini da danas, ako govorimo o mlađim generacijama, čini mi se da je čitanje nekako dosta zanemareno, što me baš žalosti zbog toga što smatram da propuštaju nešto prekrasno i zapravo na neki način možda i oduzimaju sebi priliku da se razviju u osobe bogate imaginacijom. Makar, eto, možda griješim, možda će ova generacija koja je više orijentirana ka videu, ka pomoćnim slikama, biti bolja i maštovitija od nas, ali to će nam tek budućnost pokazati. A misliš li onda da uslijed nedostatka tog čitanja ili drugačijeg svijeta trpi to neko sposobnost stvaralaštva, stvaranja u bilo kojem pogledu, može to biti umjetničko ili poduzetničko, i može li se uopće to onda podučavati, tipa recimo izvlačiti iz ljudi, i je li to nešto uopće čime bi se recimo pedagozi ili profesori trebali baviti? Pa mislim da bi definitivno trebao biti fokus na toj nekoj pisanoj riječi, jer ja zaista vjerujem, ja na svom vlastitom primjeru mogu reći da je meni dao široki vokabular, dao mi je tu mogućnost imaginacije, dao mi je tu slobodu, dao mi je slobodu da zamišljam, slobodu da izmišljam, a zapravo pisanje jeste to neko izmišljanje nekog novog sadržaja. Dao mi je priliku da napunim te svoje neke kognitivne posude riječima, slikama, svim nečim što kasnije onda, možda i ne znajući, pomaže meni da stvaram neke svoje slike, tekstove, pjesme, što god. Često i to nekako na jedan taj pasivan način upijamo sav taj sadržaj, pogotovo u djetinjstvu kada smo baš spužve. Da. Koji onda negdje ostaje pohranjen i zapravo u nama tvori ili stvara neko plodno tlo, da kasnije u trenutku kada nam dođe inspiracija da stvorimo nešto svoje, imamo odakle povući. Dakle, ne mislim da je možda današnja generacija koja je više okrenuta digitalnome i videu, ne mislim da ima bolju ili lošiju priliku, to kažem, što sam rekla u prošlom pitanju, to ćemo tek vidjeti kakav će biti ishod toga. Da. Ali mislim da svakako se ne smije zanemariti ova pisana riječ, jer čini mi se da je ona ta koja nudi jedan smiraj koji nam je nužno potreban u ovo ludo doba u kojem svi imamo pozornost koja traje 15 sekundi i nakon toga tražimo neki drugi, novi, bolji, jači podražaj. Dakle, knjiga i čitanje i zapravo taj način nekog razvoja nam nudi smiraj, nudi nam tišinu koja je potrebna da bi iz nje stvorili neku buku, jer kreacija ne dolazi iz buke, ona dolazi iz tišine uvijek.
Dakle, i mislim da na neki način nam stvara vrijeme za same sebe, koja nam je isto tako nužna u ovo doba. U doba gdje teško možeš ostati sam sa sobom zbog raznih... Tako je, vrijeme ludo leti naprijed, svaki dan imamo 1.800.000 obaveza, kojim god poslom da se bavimo, bilo da idemo u školu, pa imamo neke izvan nastavne aktivnosti, bilo da smo zaposleni, bilo da smo majka ili otac koji se moraju brinuti o djeci. Dakle, puno je tih nekih obaveza i mislim da zapravo ta jedna čitalačka praksa nam nudi ono što nam New Age pokušava prodati, a to je diši duboko, smiri se i zapravo zaroni u sebe. A vratimo se nekih 20 ili više godina unazad. Htio bi te pitati o tvojim prvim pokušajima igranja s jezikom. Je li to bilo odmah stih i vers ili si pokušavala na drugačije načine izraziti se jezično ili igrati se s jezikom? Pa, znaš šta, bili su me pitali u jednom intervju koja je bila knjiga koja ti je promijenila život. Meni je to zvučalo tako i fatalistički, nekako i terminalno, i to je bilo neko ogromno pitanje na koje su, vjerujem da su očekivali da skinem sa police tek neku knjigu koju sam prekjučer kupila ili pročitala, kažem da, evo, ova knjiga mi je promijenila život. Međutim, baš sam si dala truda i malo sam zagrebala unutra u sebe. I, na primjer, shvatila da knjiga koja mi je promijenila život je bio Stanislav Femenić Idi pa vidi. A to se zapravo nastavlja na ovo, zapravo se nastavlja na ovo pitanje koje si mi postavio. Dakle, to je bio taj neki trenutak u mom djetinjstvu u kojem sam ja prvi puta primijetila u sebi tu malu klicu taj neki mali glas koji mi je govorio da pišem, da pokušam barem pisati. Ja naravno toga nisam u tom trenutku bila uopće svjesna. Tek kasnije, kažem ti, kroz neku analizu sam uhvatila taj neki prvi iskonski trenutak u kojem sam ja osjetila poriv da pišem, čitajući Stanislava Femenića i te njegove dječje pjesme. Prije toga iskreno ne mogu se sjetiti tako nekog velikog trenutka, velikog pod navodnicima, za mene velikog, trenutka u kojem sam svjesno uzela olovku i pisala nešto čega bi se sad mogla sjetiti, što bi ti sad mogla citirati da sam... A kad je ovo bilo? Što? Što i s knjigom i s utjecajem, kada je to prvi puta potaknulo kreaciju? Pa kažem ti, taj Stanislav Femenić, to je bio taj trenutak gdje sam ja čitala te pjesmice, mislim da je to čak bila neka lektira. Znači školsko doba. Osnovne škole. Čitala sam bila te pjesmice i onda sam odložila knjigu sa strane i počela pisati. I ne sjećam se što sam pisala, ali se sjećam točno atmosfere koja je bila ko iz nekog ruskog socijal romana u kojem ja pod tim kao mraku sobe pod tim svjetlom koje je bilo na pisaćem stolu pišem u neku bilježnicu te stihove, te male rime, razmišljam o rimi, razmišljam što bi bilo, koja bi se riječ kombinirala na koju. I onda nakon toga s tom bilježnicom trčim u kuhinju gdje su mama i baka i gdje ja njima to pokazujem i njih dvije viču, pa to je prekrasno, bravo. Sad, ja sam ti tu u tom vidjela i taj neki psihološki pattern mog stvaranja, da meni treba validacija. Aha, pa da. Je li išlo na frižider to napisano ili? Jer kao džaba ti, kao pišem, a nemam kome pokazati. Ne? I onda sad sam skužila zapravo i da i kroz tu jednu malu epizodu da sam zapravo na neki način i sebi utabala neki put kako će biti moje stvaralaštvo i što ja očekujem nakon svog stvaralaštva. Znači, očekujem neku reakciju i očekujem neku vlastitu, zapravo očekujem neku validaciju prema meni, a to je, dakle, da li će to biti da neko posluša pjesmu, da neko pročita pjesmu, da neko dođe na koncert, na pa plješće. Znači, sve su to ti neki mali načini validacije. I sad, evo, to ti je najbliže psihološkoj analizi što mogu
ponuditi. I to su bile školsko doba i pjesmice, nije to bio stih, to nije bio rap, jel da, to je bilo više onako? Ne. To je baš, znaš, Stanislav Emilić, to su kratki stihovi, jednostavni, to su neke svakodnevne situacije opisane kroz stih na taj jedan dječji zaigran, maštoviti, zanimljiv način. I kako je bilo sa stihovima, sa prvim stihovima, isto tako početak? Jel možeš povući paralelu između ovog i prvih stihova? Pa zapravo što se tiče repa, ja sam počela pisati negdje sa 16 godina i zapravo kada sam otkrila rep kao formu. Onda sam počela pisati na engleskom. Ja sam u to vrijeme u srednjoj školi imala nas 4 cure, smo bile zajedno u tom grafiti crew i mi smo zajedno crtale grafite. I onda sam ja htjela zapravo emulirajući taj jedan, pa ajmo reći, i životni stil koji je rap, to jest hip-hop koji je vezao i donosio sa sobom, i emulirajući i te načine izražavanja koje sam upoznala kroz rap, ja sam onda za svoje cure napisala rap pjesmu, ali na engleskom. I se sjećaš? Da, sjećam se toga, ali neću ti to citirati jer mi sram. Neugodno mi je, neću sad si to odraditi. Ali jako je bilo simpatično, vrlo onako nevino i neiskvareno, ali interesantno mi je da sam čak i kroz tu pjesmu, znači kroz taj prvi rap, ja sam htjela pošto poto kao da ja i moje cure ispadnemo frajerice. I s obzirom da je zapravo i grafiti svijet i da je taj rap svijet bio poprilično okrenut ka muškarcima, nekako i razumijem zašto sam htjela napisati pjesmu koja bi meni i mojim curama dala vjetar u leđa, da kao nastavimo i dalje crtati grafite i jurcat po gradu sa sprejevima u ruksaku. Znači taj prvi stih je bio, prvi vers je bio empowerment, osnaženje, jel? Tako je, da, i zapravo to je neka ta prva iskra koja je zapravo zapalila požar, kasnije i, požar, uvjetno govoreći, možda malo pretjerujem, pa svakako zapalila mene i za aktivizam i zapravo za tu ideju da se svijet može promijeniti kroz umjetnost, kroz stihove, kroz muziku. Dala mi na neki način, dala mi ispriku da sebe hrabrim, a onda kroz to hrabrenje same sebe da hrabrim i ljude u svojoj okolini. Jer nemojmo se zavaravati. Mislim da, ajde, neću generalizirati. Što se mene tiče, ja znam da ja pišem isključivo zbog sebe. I pišem da bih sebi olakšala, da bih sebi ulila hrabrost, da bih sebi objasnila neke stvari. Zapravo kroz to neko pisanje možda i otpličem neka klupka koja su meni u glavi. I onda se neki puta zna pogoditi da smo ja i moja okolina ili ljudi koji slušaju Elemental na istoj valnoj duljini i da onda ono što meni pomaže i što meni govori, pomaže i govori i njih. I to kad se dogodi, onda znaš da si na dobrom putu i da to što radiš ima neku svrhu. Moja terapija je tvoja terapija. Pa da, mislim zapravo, to je onako malo, kad bi gledali, dosta plemenski. A mislim da možda nije loše da uzmemo neke dobre i pozitivne stvari iz tih svih prethodnih naših života i iskustava i ako se u plemenu mudrost prenosila s koljena na koljeno i da su ljudi sjedili oko vatre i dijelili svoja iskustva i zapravo na taj način pomagali jedni drugima, onda je možda ovo neki moj način kako ja to interpretiram od 1998. do danas. Vratit ćemo se ovo na promjene. No, htio sam te pitati, ovo što si rekla, prvi puta si repala na engleskom i onda ovaj prijelaz na hrvatski, kako ti je to bilo? Magaljano, koji isto gostovao, mi je pričao da je to vrlo bilo nezgodno čuti u početku kad je čuo prvi hrvatski rep, da je to onako prvi puta zvučalo smiješno, čudno, neobično. Kako je tebi to iskustvo bilo? Pa da, moramo prvo uzeti u obzir kontekst. Dakle, rap je žanr koji se pojavio tu kod nas
kao jedan autentično američki žanr. I znači sva muzika koju smo mi dobivali, rap koji smo slušali je bio autentično američki na engleskom. Nešto malo je bilo europskog repa, ali mislim da mogu sa 99,9% sigurnošću reći da smo zapravo dominantno bili pod utjecajem američkog repa. Dakle, način izražavanja je bio na engleskom. I zapravo mislim da je vrlo hrabro od ljudi i bendova koji su se okuražili i pokušali repati na hrvatskom. Znači prevesti te situacije, sentimente, pa čak možda i svjetonazore, prevesti na materinji jezik. To, moram reći, sigurno im nije bilo lako i sigurno, mislim, to je ono, znači to je na neki način apropriacija žanra, ali bez ikakvog negativnog konteksta apropriacije. Što je u krajnjem slučaju utemeljilo rep u Hrvatskoj, da nije bilo tih ljudi koji su se prvi okuražili da pokušaju repati na hrvatskom, ne bi im bilo hrvatskog repa. Dakle, to su bendovi tipa Young Lords, Target Shut, to je zapravo ta neka prva generacija ljudi koji su bili lučonoše i zapravo pioniri u tom repanju na hrvatskom. Onda moje okretanje ka repanju na hrvatskom, na materinjem jeziku je bilo nakon što sam čula pjesmu koju je nekolicina zagrebačkih repera napravila za Radio 101, u vrijeme kada su bili protesti, kada se Radio 101 pokušavao ugasiti, to jest HDZ ga je pokušavao ugasiti. Ja sam bila čula tu pjesmu, ja ti ne mogu opisati razinu uzbuđenja koju sam osjetila i samo sjećam da mi je bila u glavi rečenica, pa ovo se može, ovo se zbilja može. I zapravo, slušajući tu pjesmu, to je znači pjesma koja se mislim se zove 101. Ona čak nema sad neko, znaš, ono, pretencijozno ime, vrlo jednostavno opisuje zbog čega je nastala i što radi. Kad sam tu pjesmu bila čula, nakon toga sam uzela papir i počela pisati na hrvatskom. I nakon toga jednostavno nisam stala. I sjećam se davnih dana još da sam vodila neku raspravu sa Ivanom Husar, koja je govorila da neke riječi hrvatski jednostavno ne zvuče dobro kad ih se pjeva. I da za taj žanr, znači hip-hop i R&B, da bi bilo bolje da pijamo i da repamo na engleskom, jer kao to bolje zvuči. I znam da sam ja njoj bila mislim da sam možda imala 17 godina i bila sam u vrhuncu svoje bahatosti. Ali zavisno. Bunta. Da, ja sam njoj bila rekla gle, ako znaš i na metli, tako da ako hoćeš pjevati jebem ti mater, a ako imaš talenta, otpjevat ćeš u pjesmi jebem ti mater, a da zvuči do jaja. To je otprilike na jedan dosta vulgaran način, ali sublimira moje razmišljanje i dan danas. Mislim da jezične barijere nema, materinji jezik je onaj u kojem se najbolje snalazimo, s kojim najbolje baratamo i tu naprosto... A mislim da ti se dogodilo tipa, pošto smo, to kako si rekla, uzori su američki diskurs, izbor riječi, izrazi, i onda želiš to reći na hrvatskom, a možda ti fali. Jesi razmišljala na engleskom ili si razmišljala na hrvatskom u početku? Ne, razmišljala sam na hrvatskom. Znači od momenta kad sam napisala taj prvi tekst na hrvatskom, kad sam uvidjela da se može, zapravo kad sam čula i od Šate, od Targeta, i od svih bize koji su bili na toj pjesmi, da se može, u meni više nije postojalo ni zrnce sumnje treba li ili ne treba. Znala sam da treba i da se može i da je to. I zapravo je fenomenalno koliko je cijela ta rap scena izmislila i svoj vokabular, to što kažeš, znači neke fraze koje su neprevedive i zapravo zvuče dosta neuvjerljivo kad bi se išlo prevoditi neka fraza iz američkog repa. Momci i djevojke koji su tada radili rap, zapravo u tim nekim pionirskim danima, su zapravo stvorili jedan cijeli svijet, jedan cijeli diskurs novih riječi, novih fraza, koje su onda kasnije ušle u, ajmo reći, opću uporabu. Naprimjer, Ka ima lima je pjesma koja je pjesma Trem Levana, koja danas kao fraza je u jeziku.
Na primjer, Veseljko je pjesma koja je pjesma TBF-a, a koju ćemo danas koristiti normalno u svakodnevnom jeziku. Možda više čak u slengu, ali ok. Ali mislim da su svakako da je rap obogatio taj jedan fundus i hrvatskih fraza i hrvatskih riječi i mislim da se zapravo malo o tome govori, a da je ta neka ostavština, a i dan da se još to uvijek stvara, mislim da je ostavština ogromna. Kad kreneš pisati, odnosno je li to taj intiman proces kao ona pjesmica U mraku, ruska što si nastala, je li dalje imaš određene uvjete u kojem stvaraš ili si s karijerom sve više postala onako fleksibilnije u smislu šetam i padaju mi na pamet ideje za idući stih ili baš mora postojati ona intimna atmosfera? Pa kod mene zapravo sve što sam dobro stvorila u životu sam stvorila u mirovanju. Ta neka inkunabula, ta neka prva ideja, uvijek ti neki prvi zapisi uvijek nastoje u mirovanju. A onda kasnije kroz aktivno djelovanje to nešto malo intimno, nježno, a neki puta i bezobrazno i koje zahtjeva, tek kad se pređe u akciju, onda ona zabljesne u nekom svom punom sjaju i doživi, to jest ispuni neku svoju svrhu. Ali što se tiče ovog stvaranja, ono je uvijek u tišini, uvijek je u nekoj osami. Ako i sjedim negdje, ako i jesam zapravo negdje među ljudima, ono što si spomenuo kao to šetanje pa ti padne na pamet, ako i jesam među ljudima, uvijek je to, na primjer, u nekom kafiću gdje sjedim sama. Dakle, jesam kao među ljudima, ali opet sam odvojena. Zapravo nisam od onih pjesnika ili tekstopisaca koji kao mogu stvarati u nekom potpunom kaosu. Meni baš treba da se odcijepim, da nekako porazgovaram sama sa sobom i da onda to zapišem. Premda možda neka jedna rečenica, riječ ili motiv od kojeg ću kasnije napisati nešto, se može dogoditi da ti padne na pamet u nekom ili razgovoru s nekim ili u nekom potpunom kaosu, u gužvi itd. Ali to je samo ta neka mala klica koju onda zapišeš negdje na mobitel i kad sjedneš sam sa sobom zapravo razradiš i razmisliš o tome i stvoriš nešto što je vrijedno spomena ili nije. Kad stvoriš nešto što je vrijedno spomena, koliko je to gotov proizvod? U kojem postotku je to finalno? Koliko puta revidiraš ili kako to izgleda taj proces? Što se tiče poezije, koju pišem u slobodnom stihu, nju ne volim previše revidirati. I zaista nisam jedan od onih pjesnikinja koje nad 4 ili 5 stihova provode tjedne uljepšavajući, ušminkavajući, pudrajući, promišljajući da li je ovaj glagol radni ili možda da uzmem neki drugi ili da li je ovaj pridjev baš taj koji treba iskoristiti ili ću vrtiti riječnike i konzultirati stručnjake. Za mene poezija, ta koju pišem, je vrlo neposredna, ona je trenutak, ona je udar emocije, ona je onako vruće glave napisana, ide in medias res, ne okolišam, zbog toga što imam jako mali broj riječi koje ću... Poezija je kratka, moja poezija je kratka. Imam mali broj riječi i moram puno toga reći s malo riječi i zadržati pozornost čitatelja. I u tih malo riječi mu reći sve ono što je meni prošlo kroz glavu. Ja tu nemam vremena za reviziju, ja tu nemam vremena za čekanje, za, ponovne posjete tome, jer onda to više nije taj trenutak. Taj trenutak je otišao. Tako da ja u principu pišem vrlo brzo i neposredno i moja jedina revizija je gramatičke prirode.
da pogledam da nisam pogriješila nešto što se tiče gramatike, nešto možda malo sintakse, eventualno obrnem red riječi i to je to. I zapravo posljednjih godinu i pol bi tako se ponašala, napisala bi nešto u tom nekom vihoru inspiracije i emocije, pregledala gramatiku i nakon toga to odmah objavila na svom Facebook page-u Remina internetima. I zapravo najveća revizija koju sam radila je bilo moment kada sam selektirala pjesme za zbirku. Dakle, onda sam smatrala ipak imam jedno poštovanje prema knjizi, prema svemu što je zapravo između korica, tako da sam nekako samo sebi valjda rekla, slušaj Mirela, poštujem ja to što ti to sve ovako na bum tres napišeš, ali ovo je jedna knjiga ipak, pa aj ti malo sjedi tu sama sa sobom pa malo provjeri koja bi pjesma išla, koja ne bi. A sviđa mi se jako ovo što si rekla, poezija usijana glava. Jel misliš da kada bi previše išla u tu reviziju ili popravljanje ili bilo koju vrstu revizije, da bi se narušio taj impuls poezije, to što želi postići? Apsolutno. Zato sam ja i smatrala da ću, ja sam se jako pribojavala kako ću funkcionirati sa urednikom. Jer nisam nipošto htjela, tvrdoglava kakva jesam, nisam nipošto htjela da mi netko ulazi u strukturu stiha, da mi netko ulazi u motiv. Zato što možda to nije najbolja poezija na svijetu, možda čak nije ni prosječna, ali je moja i autentična. I to je taj moj glas. I zapravo sam se nekako pribojavala da ću naići na urednika koji će mi reći ne, i koji će mi dati zbirke Cesarića ili ne znam, Vesne Parun i reći mi evo, daj si malo prouči klasike, pa onda dođi sa svojom zadačicom. Već vidim da to ne bi funkcioniralo. Ali mislim, nisam zapravo htjela imati... Zapravo sam htjela imati tu nekakvu neograničenu slobodu, jer ne pišem pjesmu, ne bavim se poezijom zato što mi je to pod mus. Ne bavim se poezijom da prehranim obitelj. Radim to zbog sebe, zbog svoje satisfakcije i želim da to onda bude autentično i moje. Kako god bilo. I onda sam imala veliku sreću što sam u VBZ-u zapravo se spojila sa urednikom Markom Pogačarom. Jedno beskrajno, predivno biće koje mi je, znači, na moju prvu selekciju došao i rekao, ovo je jako dobro, nećemo mi tu imati puno posla. Magične riječi. I to me ohrabrilo. Znaš, jer sam ja naravno došla sa najgorim scenarijom u glavi. Ove će me sad iskrižat, poslat će me k vragu, reći će glamuzini da šta si ovo uzeo da objavljujemo ovu glupost. Tako da bilo mi baš, pao mi kamen sa srca. Pa da. Kad mi Pogačar rekao da je to dobro i da to ima smisla i da ćemo imati zapravo malo posla. I zapravo nismo imali previše posla. Nekako smo se najviše, ajmo reći, sporili oko redoslijeda pjesama. Ja sam imala neki svoj ritam u glavi, zato što svaka pjesma u tom nekom nizu po meni mora imati svoj ritam i svoj flow. Da. A on možda ima neku drugu viziju, tako da ja sam pokušavala tu možda taj neki moj reperski moment flowa i ritmike profurati i kroz zbirku. Ja kad čitam tvoju zbirku ja zamišljam taj flow, taj plov u glavi tvojim glasom. A zašto si se okrenula poeziji i što ti to poezija pruža da rap nije mogao? Zbog toga što rima koliko god da mi je dobro ga u životu dala, jednostavno osjećala sam njezina ograničenja. I osjetila sam da mi rima usporava to jest da mi na neki način malo i gasi vatru koja mi je trebala, zbog koje sam zapravo krenula pisati poeziju. Onaj moment usijanosti glave o kojem smo pričali. Kada tražiš rimu, onda nužno moraš stati i razmisliti o rimi. A slobodan stih on ti nudi da zapravo na jedan sofisticirani način zapravo tijeka misli, kao da pišeš roman tijeka misli, ali zapravo pišeš poeziju tijeka misli, dopuštati tu brzinu.
i dopuštati samo ono to ferceranje raznih ideja i onda ih možeš ono vrlo neposredno i zapisati, dok rima ipak zahtijeva da sjedneš, razmisliš. Osim toga, znači, nakon 7 u tom trenutku albuma sa Elementalom, ja sam se nekako zadala za zadaću da ne ponavljam rime. Mm-hmm. Znači da se ne dogodi da neka rima koju sam već prije negdje upotrijebila, da ju opet ponavljam. Kao uvijek pokušavam nekako biti fresh. I onda, znači, to su zapravo ono velike konstrikcije koje imaš nad glavom, to su neke te nagve koje te onemogućavaju da slobodno trčiš, a meni je poezija baš bila taj neki slobodan trk. Mm-hmm. Pa na neki način, da, znači ta rima su okovi, da, nisi uopće slobodna. Koliko god se ono govori koliko je rap slobodna forma, zapravo rima dosta uvjetuje to, ha? Da, jer baš moraš naći, naravno uvijek možeš posegnuti za fonetskom rimom, ne moraš baš ono to slobodno, ali mislim da je zapravo ta slobodni stih da je daleko kvalitetniji za neposredno izražavanje emocija i stanja, makar mislim i to pisanje u rimi, bez obzira da li pisao za neki rap tekst, znači kao tekstopisac, ili pisao poeziju u rimi, može isto tako biti inspirativno zbog toga što neki puta upravo ta konstrikcija rime i upravo ta jedna jedina riječ koju si odabrao da ćeš rimovati na nju ti zadaje smjer u kojem će ti pjesma ići. Mm-hmm. Tako da na neki način jezik je taj koji te usmjerava i koji na neki način kristalizira te tvoje misli, neki puta zato što ne možeš smisliti bolje, a neki puta zato što to što si smislio je najbolja solucija. Aha. Da. Ok, što se tiče angažiranosti u stihu i u repu, vi imate kao Elemental dosta angažirane pjesme, društvena zbivanja, solidarnost. Bili su mi ovdje Jaz Maj koji radi ove fotomontaže i Mageljano i Borna Sor, satiričar. Svi su oni rekli kao jezik nam je oružje jer jezik nam je način za potaknuti promjene. Ne želimo biti zabavni koliko želimo više napraviti nešto da potaknuti promjene. Sad, to je onako zvuči plemenito i dobro i ono što sam te htio pitati je li to zapravo onako neka romantična utopija koju mi volimo misliti da je ostvariva kroz jezik zapravo napraviti promjene, ili si često bila i dobila dojam da je zapravo napravilo promjene to što si pisala i radila? Pa, kod mene nije samo jezik u pitanju taj koji radi promjene, nego zapravo jezik i muzika kombinirano. I da, slažem se sa kolegama, i kod mene je to nastojanje da učinimo ovaj svijet boljim upravo kroz to neko moje sve pisanje i stvaranje muzike. Međutim, ne jednom sam se susrela sa zidom i ne jednom sam shvatila da ono što pišemo može biti samo poticaj za neku revoluciju pod navodnim znacima, ali da nikad ne može biti sama revolucija. Znači, naše to djelovanje može raditi na osvješćivanju, ali sad neku značajniju promjenu u društvu ne može sam jezik napraviti. Ne može napraviti jedna pjesma, ne može napraviti jedna ilustracija. Onu pravu revoluciju moraju ti osvješteni ljudi koje se ti možda uspio nekako potaknuti kroz taj jezik, kroz svoju pjesmu, ili kako god drugačije umjetnički djeluješ, tu revoluciju moraju ti onda osvješteni ljudi izaći na ulicu i napraviti dar-mar. Tako da meni je, znači, malo mi, nekako sam u nekom momentu sam se malo osjetila i razočarano, jer sam shvatila da moje djelovanje ima svoje ograničenja. I da koliko god bi ja htjela učiniti svijet boljim, kako bi se reklo, there is so much I can do. Preko neke granice ne mogu ići. Dakle, umjetnost osvještava,
ali ona nije revolucionarna. Nije revolucija. A mali koraci, male promjene koje si primijetila, tipa ti se neko javio pa rekao, vidiš, zahvaljujući ovom tvome, ja sam sad napravila ovo ili ono, male stvari, jel? Jesi tog si češće primijetila, jel? Pa je, to je zapravo ono što najčešće dobiješ natrag, kao taj neki feedback, kao povratnu informaciju. I to je ono što te gura naprijed. Ono što ti daje do znanja da to što radiš ima nekog odjeka i smisla. Meni se većinom javljaju zapravo djevojke i žene koje su u raznim situacijama gdje je prema njima bila ili izvršena nepravda ili su se našli u nekoj situaciji obiteljskog nasilja ili su se našli možda u situaciji gdje su izašli iz ormara. Tu se zapravo, što se tiče te teme, mi se obraćaju i djevojke i momci. To su te neke reakcije u kojima si nevjerojatno, to jest neke te situacije, momenti u kojima si nevjerojatno ponosan na svoj bend i na to svoje djelovanje, osjećaš se društveno korisniji nego inače. Shvaćaš da promjena kreće od tog malog talasa, shvaćaš da je jedini način da promijeniš svijet i da promijeniš ljude oko sebe, da na njih utječeš. U tom trenutku, to su trenuci u kojima, na primjer, čitaš tu poruku koja ti je stigla na Facebooku negdje i plačeš. Zbog toga što razmišljaš kako radiš najljepši posao na svijetu, koji nekome može pomoći, koji je pomogao tebi i koji sad pomaže nekom drugom. I to je jedan od razloga zašto obožavam ovo što radim i zašto sam beskrajno tužna zadnjih nekoliko mjeseci, jer nemam izravan kontakt sa publikom, jer ne mogu stati na pozornicu i raditi ono što najbolje radim. Znači onda i velika odgovornost ti je uvijek na pameti kod pisanja, ali da i poezije i stihova pogotovo, koji će čuti ljudi koji se već nekako u ovom trenutku oslanjaju na tebe. Nemam nužno taj osjećaj odgovornosti. Rekla sam ti bila na početku da odmah sam ti stavila karte na stol i rekla sam ti da ja pišem zbog sebe. Isključivo, prvenstveno zbog sebe, a onda zbog svega ostalog. Dakle, nekoliko puta su me pokušali pozvati na red i reći mi da pjesme koje ja pišem da bi trebale biti ovakve ili onakve. Zapravo su me probali nekako cenzurirati, makar to zvuči dosta ovako ozbiljno, ali nije bilo tako. Neki prijatelji, poznanici, ljudi iz muzičke industrije koji su mi pokušavali objasniti da ja ne mogu u javnom prostoru otvoreno progovarati o seksu, da, na primjer, izvoljevanje ženskih prava, potraga za ravnopravnošću, da ne može se raditi na takav direktan in your face način. I da bi ja zapravo trebala, pišući, razmišljati o 12-godišnjim djevojčicama koje će slušati tu pjesmu i možda upijati neke pogrešne načine i ponašanja i razmišljanja itd. Sad, takvim dušebrižnicima sam naravno ja imala kratko i vulgarno za odbrusiti. Zbog toga što jednostavno ne želim sebi staviti nad glavu takvu zapravo prijetnju. Ne želim sebe ograničiti promišljanjima o tome kako će netko interpretirati moju pjesmu. Svi znamo da neki puta najveće značenje je između redova. Ja isto tako računam na inteligenciju onog ko čita, da će proniknuti u onu pravu bit, u pravu poantu ono što sam ja htjela reći. Ja ne mogu pisati pjesme sa Asterixom i
sa objašnjenjem što sam htjela reći. Ja moram se izraziti na ovaj način na koji mislim da je najbolje, u kojem tom trenutku najprimjerenije možda. Neki puta to znači i psovku, neki puta to znači i malo radikalnije stavove, neki puta to znači i otvoreno izražavanje političkih stavova, što u hrvatskoj umjetnosti se naravno nikad ne gleda sa blagonaklonošću. Jer umjetnost bi trebala biti lijepa i dobra, kao što dragi stari Platon to čista to promovira, čista, bez ikakvog podkonteksta, bez značenja, a meni je to jednostavno nezanimljivo. Ja smatram da umjetnost dakako mora biti zabavna u nekom momentu, ali ne zabavna u haha smislu. Zabavna da te inspirira, neki put da te rastuži, da ti probudi imaginaciju, ali istovremeno meni umjetnost uvijek mora imati i nositi poruku. Tako da, ne razmišljam o slušatelju, jer bi to značilo da previše razmišljam. A za mene, kad previše počneš razmišljati, onda gubiš tu zanesenost, nevinost i neiskvaranost koju umjetnost sama po sebi treba nositi. U jednom sam intervju čitao sam spomenula kako je poanta stvaranja konstantno redefiniranje identiteta i istraživanje novog teritorija. Pa sam te htio pitati kako se u okvirima repa i stvaranja boriš protiv te neke rutine i kako ostaješ svježa i jezično gledano, ili ima tu nešto što te posebno inspirira i uvijek iznova inspirira, da možeš reći uvijek ću zbog toga moći biti svježija i konstantno redefinirati taj identitet? Pa ja svoju rutinu, zapravo i tu neku kognitivnu i stvaralačku rutinu razbijam čitanjem. Dakle, konstantno pronalazim neke nove autore, autorice od kojih mi krv kola brže. Konstantno slušam muziku, pa čak i pasivno slušanje kad samo nešto staviš da se vrti, neki novi album, pa ti to negdje punite neke tvoje unutarnje posude, a da ni ne znaš. Dakle, ne znam, ja sad gledam sa strane tu na stolić, sad će ovo biti totalno čisto pretnciozno, ali fakat kupila sam neki romančić Dostojevskog na Britancu za koji nikad nisam čula prije. Znači, prvi put sam se susrela s tim naslovom Dostojevskog i užasno me interesira šta on ima za reći. Volim čitati recimo suvremene autore, zbog te neke bliskosti koju osjećam, kako bi to rekao, contemporaries, znači neko ko ti je ko je u tvom dobu, u tvom vremenu. Koliko god volim čitati njih, zbog te neke srodnosti i osjećaja prisnosti, jer koristimo isti leksik, koristimo iste fraze, razmišljamo na slični, imamo slične probleme, razmišljamo na sličan način, tako volim zapravo zagrebati malo u prošlost, čitati prijevode, na primjer, čitala sam bila, mislim da je prijevod Camilla koji je pisao Tin Ujević. I sad nisam sigurna točno čega, jer je to bilo u doba korone, kad mi je pozornost bila na 20% potencijala i što god bi pročitala samo bi ušla i izašla, jednostavno nisam uopće bila fokusirana, nisam se mogla koncentrirati. Interesantno kako govorim doba korone kao da je prošlo. Da. Znakovito. Ali volim čitati možda čak i te neke starije autore i volim čitati prijevode koje su pisali pjesnici. Jer mi je to interesantno mi je način na koji se poigravaju sa jezičnom strukturom, interesantan mi je način koje riječi biraju. Neke riječi koje onda ja sama otkrivam, gdje uzimam hrvatski jezični priručnik, googlam i tražim što to točno znači. Tako da, evo, baš samo neki dan sam pričala s frendicom o tome, uzela sam zbirku kratkih priča od Slaminga, Ivana, i baš sam je bila govorila koliko mi je fascinantno da je, znači to je, ajmo reći, njegove te priče koje sam čitala su pisane negdje 60-ih, početak 70-ih čini mi se, i koliko je različit jezik, koliko mi se čini sofisticiraniji, koliko mi se čini ma čak možda jezična struktura kompleksnija, koliko mi se čini način i tehnike
pisanja kojima se služi sofisticiranije od one koji se služe danas naši suvremenici, koje volim i poštujem, nemojte me krivo shvatiti. Ali ovo mi je bilo fascinantno zapravo, način na koji on završava priču, taj obrat na kraju koji se dogodi, koji je potpuno neočekivan, ne zato što je neočekivan, nego zato što je odraz jednog drugog vremena i razmišljanja. I koliko je toga upisano u autore, koliko je toga upisano, koliko toga se može iščitati iz njihovog rukopisa, što nije sama priča i sadržaj te priče. Nego kad gledaš i vremenski kontekst u kojem je nastao, vokabular koji se koristi, publika koja se on obraća i prema kojoj on ima pretenziju, znači da li se obraća radniku, seljaku ili se obraća buržuaziji ili intelektualcu. To sve skupa kad iščitavaš u tekstu, to je onda tekst, pa podkontekst, pa podkontekst, pa podkontekst, pa intertekstualnost, svašta nešto, uglavnom mozak mi je eksplodirao sad. Hoću reći da me to strahovito me uzbuđuje. Dakle, način na koji ću proširiti sebe, svoje djelovanje, svoje shvaćanje je čitajući, učeći, pričajući sa ljudima koji su pametniji od mene, ljudi koji su načitaniji od mene, ljudi od kojih mogu nešto naučiti. Tako da, eto. Pa i kad pogledaš na YouTube, ne znam, 70-ih, 60-ih neki razgovor ako ima snimka, to je tako nekako drugačije, kao da su ljudi pričali filmskije, u nedostatku boljeg izraza, da kažem. To je točno to. To je točno to, znači, mi smo izrelativizirali dramatičnost govora. Nekako smo ga, pojednostavili smo ga. Mi smo kultura hashtaga. Sav naš kognitivni potencijal mora biti sublimiran u jedan hashtag. Jer ga moramo staviti ispod neke slike, ispod nekog iskustva, u nekom reply, odgovoru nekome. Što bi zapravo je najteže se jednostavno izraziti, ili tako? Da. Pa onda kad bi te sve svoje misli trebali sublimirati u hashtag, čovjek bi rekao, pa to je vrhunsko iskustvo, to je vrhunski podvig. Međutim, nije. Mi smo zapravo relativizirali smo i jezik i relativiziramo i svoja promišljanja i ne znam, nije da sad tu pilim da su prošla vremena bila bolja, ali što se tiče književnosti, mene svakako književna djela koja su iz tih nekih malo starijih perioda od mog vremena obogaćuju. I jako mi ih je interesantno čitati zbog svega ovoga kaj sam ti nabrala. A u procesu tvog stvaralaštva, gdje vidiš tu promjenu u odnosu od početka do danas? Jel primjećuješ i u vlastitom stvaranju kad pogledaš neke stare tekstove ili poslušaš, kakav ti je osjećaj? Pa evo vidiš da ti ovu prvu pjesmu repanu nisam htjela ni odrepati jer mi sram. Je to kao cringe kada vidiš Facebook stari status prije 5 godina pa te sram? Je to taj osjećaj? U tom trenutku se misli da si najpametniji na svijetu i da je to nešto najbolje što si napisao i što se tiče Facebook statusa najhumorističnije na svijetu. Evo ga tu sad zašto ja nemam stand-up show? Ja. Međutim, ali to je dobro, to je zapravo znak da napreduješ, da si se pomaknuo od tog nekog starog ja koji je bio prije 3-4 godine i to je sasvim normalno i zapravo pohvalno. Tako da što se tiče nekih mojih starijih i pjesama, što se tiče i uglazbljenih i ove poezije starije, osjećam veliku razliku između onoga što pišem danas i onoga što sam pisala prije 10 ili 5 godina, ali to mi ulijeva zapravo neku nadu da ću i za 5 godina gledati ovaj intervju i govorit sebi, pojma ti nisi imala. Kako to obično biva. A kako vidiš recimo promjene u repu, tipa ja sam isto ova generacija Trema Levan recimo, taj dio, to je meni bio prvi susret, pa onda kasniji srpski rep. Današnji klinci imaju ne znam, High Five, Kukuks, kako vidiš promjenu repa kroz godine? Kako se hrvatski rep i rep regiona mijenja? Pa, znaš šta, ja sam više manje napustila taj brod prije par godina, tako da sad samo sa obale promatram
plejadu. Promatram zapravo flotu raznih brodova koji prolaze pored. Što se tiče repa i rap scene. Dakle, mogu ti samo dati taj neki uneducated komentar sa strane. Jer nekako se ne osjećam više tkivom nekako te rap scene, nego se smatram muzičarem, bezžanrovskim muzičarem. Dakle, što se tiče želiš li da se osvrnem prvenstveno na leksik i način izražavanja ili si imao nešto drugo? Svejedno mi je, može biti jezično, ali najviše me gledao tipa ako uzmeš kaj ima lima i ako uzmeš, ne znam, nešto od hi-fi, sad mi oni padaju na pamet, ne znam, Evo recimo zašto moje pitanje. Bio sam prošle godine na onaj tvornica kako se zove onaj rap festival 2-3 dana u tvornici? Drito iz tvornice. Da, bio sam na tom. I onda tamo je bio netko iz više onako moje generacije, od ovih što su nastupali, repera, i puno više novih generacije, novih repera. I tu sam nekako osjetio kao da, a i publika je i djelomično i moja generacija, i stariji i mlađi, pa je to bilo zanimljivo vidjeti onako 3 ili više možda generacije repa i skupljenih na jednom mjestu, i doslovno bi vidio recimo da je, ne znam, Prti BG imao totalno drugačije reakcije u pretežno mlađoj publici i tako nešto. Pa sam mislio možda jel ti primjećuješ to, jel primjećuješ tu možda nešto jezično gledano ili muzički, kakav je tvoj doživljaj? Naravno, samo znaš kaj, za odgovor na ovo pitanje bi mi trebalo onak pol dana. Blagoglagoljiva, as is. Dakle, ajde, probat ću nekako to ukratko. Naravno da postoji ogromna razlika između repa koji je bio početkom 2000-ih i današnjeg repa. I sad to 20 godina, sad mi je tek pa to je 20 godina, sad sam tek osvijestio. Pa da, drugi su protagonisti, a ti protagonisti imaju drugačije svjetonazore i imaju drugačije svoje društvene migracije, imaju drugačije ciljeve, sve se to reflektira kroz, pa ono sve što sam ti pričala sad o tim nekim možda starijim autorima, pa kao kada se kroz njihov tekst može iščitati kome su se obraćali, što su htjeli, koji su vokabular koristili i zašto. Sve se to također može iščitavati i u repu, pa onda naravno da se tu vide velike razlike, jer su to posve drugačije generacije. U 20 godina se promijenilo štošta, pa bilo bi suludo da se nije ništa promijenilo u načinu izražavanja kroz rap. Kad govorimo o trapu, to je drugačiji žanr. Što u književnosti, ne znam, imamo različite žanrove i onda ne možemo zapravo uspoređivati avangardu, dadaizam sa, ne znam, neoklasicizmom ili romantizmom. Ili ako bi uspoređivali, onda bi našli ogromne razlike i zapravo bi ta bitka bila izgubljena u samom startu. Ne možemo komparacijom sad ne možemo raditi komparativnu analizu repa i trepa, jer su to dva drugačija žanra koji nose svoje osobitosti, svoja pravila, svoj drugačiji flow, svoj dijapazon tema koji je drugačiji. Sad tu onda se upliče i stvar ukusa. Što je nekome po ukusu? Da li netko smatra da je netko koji je recimo prije slušao rap, da li smatra da je trap previše simplificiran, da poruke koje nude nemaju dovoljno dubine, ali to ide iz pozicije koja je unaprijed obojana, to ide razmišljanje iz pozicije repera koji već ima neki preconceived notion oko toga što bi za njega muzika, rap trebala značiti i donositi. Onda imaš tu cijelu drugu generaciju, to jest mlađu generaciju, noviju generaciju, ne mora biti nužno mlađa, nego novija generacija, koja nije slušala rap, ali im se sviđa trap zbog toga što je jednostavan, zbog toga što je iznimno ritmičan, zbog toga što ima taj sve prisutni bas koji ne samo da te pokreće ti unutarnje organe. Znaš, jednostavno prekompleksno. Da, prekompleksno pitanje.
ne možemo, neki put možda, znaš, imam osjećaj kao da ljudi vode te jalove bitke i uspoređuju kruške i jabuke u svim tim threadovima na Facebooku, pokušavajući komparirati rap i trap. Ljudi, to nisu isti žanrovi, znači to je doslovce idemo uspoređivati, ne znam, da se niko ne uvrijedi, ne znam, Shakespearea i Jane Eyre, ne znam, idemo uspoređivati dadaiste i Ferića, znači mislim... Možda onda da okrenem, što im je... Komparativnu analizu na svemu. možda da okrenemo i onda je bi se dalo povezati što je i dalje isto kroz sav taj rap. Zadržimo se samo na rapu. Jel imaš osjećaj da i dalje nas u hrvatskom rapu veže isto ili je to isto kompleksno? Ja mislim da je i dalje prisutan taj duh aktivizma u rapu. Ipak da se kroz pjesmu provlači neka poruka. Mislim da je to nešto što je uspjelo preživjeti sve promjene od, ne znam, tipa 97. kad je izašao prvi Blackout Project, koji je bio kao, ajmo reći, neko prvo službeno možda izdanje, do dana današnjeg. Znači, ta neka želja za promjenom, za aktivizmom, za nekim boljim svijetom i masan bas povezan sa teškim ritmom. Ok, evo za kraj bi te još pitao 2 pitanja. Prvo je, je li ima nešto što bi u karijeri htjela još stvarati, vrstu stvaralaštva koju možda još nisi ili nisi dovoljno istražila, je li ima nešto što te još goni, a da je drugačije? Da, sad trenutno sam dosta opsjednuta sviranjem gitare, što sam napustila negdje u 13. godini kad sam završila nižu muzičku. I onda sam se gitari vratila prije par godina i sad pomalo nešto natucam i sviruckam. I napravila sam stanoviti broj pjesama koji želim sad snimiti na jesen i izbaciti to kao taj neki mali albumčić koji je sazdan od tih vinjeta, jer... mislim, ne znam, nekako cijelo vrijeme umanjujem važnost toga da sebi ne bi stvorila pritisak. Obrambeni mehanizam. Deminutiva ima oko tog materijala. To je albumčić sa vinjeticama koje ću malo tako nešto ja samo, ali u principu se jako veselim tome i ona prava istina je da me užasno strah toga, jer je to opet iskorak iz moje sigurne zone. I opet iskorak u nešto novo u čemu nisam do sad ni sebe vidjela, ali nekako osjećam da mogu, da sam dovoljno sad sazrela i da imam dovoljno i znanja i umjeća da mogu tako nešto iznijeti na svojim leđima. Želim i dalje promovirati tu svoju zbirku poezije Masarikova, koju bi zapravo htjela napraviti jedan kratki showcase, neki nastup koji bi kombinirao i to sviranje gitare i te pjesme na gitari i čitanje poezije. Znači neću opet ništa zaraditi od toga, ali ću bar barem je stvaralaštvo. Da, samo marginalne žanrove. Ja čujem marginalni žanr, meni odmah srce zakuca. Pa to je to redefiniranje, to je to novo. Tako je. A osim toga, prije 1-2 godine smo započeli s radom na nečem što se zove Jato, koji je pak moj band kojim varam Elemental. To je moj band Ljubavnik. Ali dosta loše varam jer sam svima u bendu rekla da imam ljubavnik. To je otvorena veza. Ali to je nešto što stvaramo zapravo u ovim pukotinama vremena kad ne stvaram za Elemental, kad ne stvaram poeziju, kad ne stvaram za ovaj solo album, onda se bavim i Jatom i mi tu već imamo 10 pjesama koje treba snimiti vokale u studiju i onda prionuti na posao produkcije i miksa. To je zapravo nešto što smo nazvali Future šansona, zato što ima taj neki šansonjerski intimni touch, ali s druge strane ima ispod tu elektronsku podlogu koja se kao neka teška sotona valja ispod i buči, dreči i drenči snagom 1000 đavla. Koja dramatična najava. Super, baš si mi otkrila zanimljivosti koje nisam onako
Kada onako gledam i poeziju i to što si rekla za terapiju, sve u biti tvoja terapija, ali sve nekako, imam osjećaj, ne može nastati samo bez te reakcije, bez toga da tisuće ili milijuni ljudi budu pod utjecajem toga. Pa mi je drago da smo malo i porazgovarali, da sam otkrio taj malo proces kod tebe kako funkcionira. Za kraj pitam sve goste u podcastu da mi definiraju što je za njih jezik, ali u jednoj riječi. I onda se svi malo iznenade, pa smo imali, ne znam, jezik je oružje, jezik je umjetnost i tako nešto. Sad, off the top of your head, šta bi ti bio jezik u jednoj riječi? Igra, to je u biti dosta bitno da sebe ne shvaćaš previše ozbiljno, jer onda kao postaješ taj neki larger than life lik koji se vrlo lako spotakne u vlastiti ego. Jezik je igra zato što je bitno konstantno se izazivati, igrati i poigravati sa svim onim što misliš da znaš. To je taj vječni izazov da sam sebi činiš život zanimljivijim i na neki način sam sebi daješ, ubrizgavaš neki sadržaj koji ti je interesantan, da ti nije dosadno kad si sam sa sobom. To je ta igra. Odlična poruka za kraj. Imaš li neku poruku? Ima dosta mladih slušatelja, studenata. Imaš neku poruku da mi pročitaš mogu? Da. Imaš neku poruku u pogledu okvira jezika, kreativnosti, stvaranja za mlade? Pa mislim da sam dosta pričala u ovom podcastu, pogotovo u ovom pitanju kad si mi bio postavio kad smo pričali o diferencijaciji između onoga ko čita i onoga ko gleda. Pa sam tu možda nekako malo i oplala po tim mlađim generacijama, pa mi je sad žao. Pa sad ćemo se, da. Ne želim više oplesti po mlađim generacijama, pustit ću ih da nekako sami pronađu svoj put. Ko što sam ti bila rekla, neki puta ona najjača poruka, ona koja se piše između redova i koja se čita zapravo između redova. Ja nekako vjerujem u inteligenciju, snalažljivost mladih ljudi, da će uspjeti naći za sebe, naći ono što se njima čini kao najbolje za njih, njihov najbolji put. Za kraj odlično. Mirela, hvala ti puno. Hvala tebi, živjeli.